zahvaljujem što ste došli doista ovako velikom broju i nadam se da ćete u petak biti još veće. Prije našeg prosvjeda sindikati idu u vladu da vide što će im ponuditi. Zato se ovim putem zahvaljujem svim ostalim sindikatima u KBC-u Zagreb koji su došli podržati ovaj naš napor da povećamo našu plaću. Dosta da se naš javni novac troši na nekakve Agrokore, na nekakve privatne firme, a da nema novaca nikada za nikoga. Alarmantan nedostatak radnika koji dovodi do zatvaranja ili spajanja pojedinih odjela u zdravstvenim ustanovama, potplaćenost i neadekvatni uvjeti rada, razlog su za sve veći odlazak u inozemstvo, višegodišnje zanemarivanje sustava i nezainteresiranost vladajućih struktura za rješavanje nagomilanih problema. Koliko je još ostalo vremena do potpunog kolapsa zdravstvenog sustava, moramo se s pravom pitati. Liječnici, fizioterapeuti, laboranti, kuhari i ostali zdravstveni i nezdravstveni radnici su susreti. Jedan od gorućih problema su neadekvatni uvjeti rada, neprovođenje zaštite na radu, sve veća izloženost agresiji i fizičkim napadima koji su u zdravstvenim ustanovama sve učestaliji. U sustavu je puno propusta i zanemarivanja. Do kada se moje pitamo? Dok se svi ne iselimo i dok ne počnu našu Republiku Hrvatsku